je dokaz da su bučina ulja sa područja Krapinsko-zagorske županije najbolja bučina ulja u Hrvatskoj i da su to bučina ulja koji imaju kvalitetu za zlatnu svjetsku medalju. I nije bez razloga što su Sinković Cesarec u posljednje dvije godine apsolutni pobjednici hrvatskog prvenstva i izložbe bučinog ulja Alpe Adria, koji se održava u Varaždinu, i što im se sada pridružila i gospođa Grilec. Imamo još sada već 21 izlagača koji će ići u Varaždin sa 31 uzorkom i postali smo jedna ozbiljna destinacija u kojoj se može proizvesti i gdje se i proizvode najbolja svjetska bučina ulja. Ovo je najveće priznanje prije svega OPG-ovima, njima koji su u posljednjih nekoliko godina uložili velike napore i znanje, ali i financijska sredstva da bi okrupnili zemljište, da bi povećali proizvodnju, modernizirali proizvodnju i to je zapravo jedan recept uspjeha kako doći do svjetskog zlata. Moje velike, velike i iskrene čestitke u osobno ime i ime Krapinsko-zagorske županije. Naravno da ćemo mi i promotivno iskoristiti ovu nagradu iz jednog razloga, da proširimo priču diljem Lijepe naše kroz manifestaciju 100% Zagorsko, a i kroz na ostale promotivne načine, da odamo priznanje ovim ljudima za kvalitetu. Jer njima njihova kvaliteta prodaje proizvod. I oni sa tim nemaju problema. A ja se nadam da će ovo biti jedan dodatni poticaj i za njih da još prošire proizvodnju, koliko je to moguće u našim uvjetima gdje su naše parcele relativno male, konfiguracija terena je isto brdovita, tako da proizvodnja je puno kod nas kompliciranija nego što je to u ravnoj Slavoniji. Vjerujem da će biti jedan prekrasan osjećaj u Briselu primiti ove zlatne medalje. Proizvođači s ovim zlatnim medaljima imaju pravo korištenja certifikata 3 godine da su svjetski prvaci, da je zlatna medalja na svjetskom prvenstvu i da je to dokaz kvalitete i vjerujem da ćemo to svi zajedno iskoristiti da pošaljemo jednu poruku da je bučino ulje zdravo. Da je to zdravi prehrambeni proizvod i da ga treba što više koristiti. Naša intencija Krapinsko-zagorske županije je pratiti naše proizvođače, pa tako i naše proizvođače bučinog ulja. Do sad je to bilo prvenstveno na natjecanju u Varaždinu, koje je iz jednog regionalnog pa državnog prerasao i u međunarodno natjecanje, gdje su naši proizvođači godinama potvrdili kvalitetu, a kao što je spomenuto i zadnje 2 godine imamo šampiona na međunarodnom natjecanju Alpe Adria. Vrijedno je spomenuti da uz proizvođače iz Hrvatske, tu su i proizvođači iz Slovenije, Austrije i Mađarske, to su tradicionalni područja sa kojih dolaze proizvođači i naši proizvođači su u toj konkurenciji uvijek u samom vrhu, da pačića i šampione. Slijedom toga, tih aktivnosti, prošle godine smo i dogovorili da će Krapinsko-zagorska županija podmiriti troškove našim najboljim proizvođačima i poslati uzorke u Brisel. U Briselu se 62 godine održava svjetsko natjecanje i ocjenjivanje prehrambenih proizvoda. Tako je ove godine za 23. godinu bilo iz 100 zemalja svijeta
3000 proizvoda koji su ocjenjivani, a između njih su bili i naša 3 uzorka bučinog ulja naših proizvođača i potvrdili su ono što smo, ajmo reći, potajno i očekivali i nadali se da su oni ti koji su definitivno među najboljima i komisija koja je ocjenjivala, tu se znači 80 ocjenjivača koji se bave ocjenjivanje tih prehrambenih proizvoda, potvrdilo je onu našu, da tako kažem, strast i volju da su eto 3 uzorka osvojila 3 zlata. To je jedan vrh kao takvi, znači potvrde kvalitete. Spomenuto je naše područje i možda nema onu površinu, ali uvijek naši proizvođači u svim segmentima rade na kvaliteti, za što je potrebno i znanje i upornost i ulaganje u njihove, kako i što se tiče vani na poljoprivredne površine, isto tako važna je i prerada. Kao takvim, tako da i na našem području imamo, znači, OPG Sinković koji ima i tu preradu i dalje se bavi na način da i ta ulja dobije onaj taj jedan zlatni sjaj koji je potvrđen na svjetskom natjecanju. Županija će u tom smjeru pratiti naše proizvođače i dalje i na marketinški dio ulagati kako bi ta kvaliteta bila prepoznata među potrošačima, prvenstveno jer ipak oni su korisnici ovog učinog ulja i to donosi prihod našim proizvođačima. Jako sam sretan zbog ove nagrade, to bi više rekao kao to je sad kruna 10-godišnjeg rada, ove godine mi je 10 godina kad se bavim s tim poslom i sad nakon i ovoga osvojene titule šampiona Hrvatske. Zato zlato na svjetskoj razini ono puno mi znači. Ne? Da nije bilo Krapinsko-zagorske županije, sami početak bi bio ono puno teži. Ono, jer marketinški ona dosta odradila, MT sajmovi 100% Zagorsko, su stekli krug ljudi, krug kupaca, kad se moglo do te razine doći gdje smo danas. Ne? Površinama, nažalost, nemamo se toliko širiti. Iz Zagore malo, male su parcele dok se to okrupni i jednostavno nemamo prostor se za više širiti površinski, ali na kvaliteti radimo svakodnevno. Ne. Evo, ja sam isto jako sretna i ponosna na današnjem danu i sa ovom plaketom ispred sebe. Zahvaljujem se županiji, što nam je omogućila i županu ispred županije, što su nam omogućili da nas pošalju na tako jedno svjetsko natjecanje. I to je to, evo, ponosno nam je neki putokaz kako dalje raditi i kojim putem dalje ići. Prije svega veliku zahvalu bi stao na gospodina župana i gospođu Sanju, jer da njih nema i njihove volje, toga tu danas ne bi bilo. Drugu zahvalu svakako dajem svoje obitelji koja 15 godina punih radi, trudi se. Svake godine, mislim da već zadnjih 5 godina nekako smo posloženi u nekom vrhu u kvaliteti ulja. U tih 15 godina investirali smo puno sredstava, puno truda i vremena i svega u taj pogon koji smo počeli raditi. Znači 2 godine pune sad već radi pogon, sami prešamo sebi i drugima i uslugu. I onak, tu smo nekako prepoznali, znači da jedno kvalitetno moramo jamčiti, znači od početka, od sjetva gdje su kontrolirani uvjeti pa do same prerade i za to moramo garantirati, što zapravo i dokazuje, znači ova današnja opet zlatna medalja sa svjetske izložbe i jako sam ponosan na to i vjerujem da ćemo dalje ostati u vrhu i trudit se za kvalitetu tu i povećavati proizvodnju.